Lijep pozdrav svima! Moje ime je Anđela Bazina i u današnjem videu ću vam objasniti senzor za prepoznavanje objekta na robotu Edison. Robot koristi senzor za prepoznavanje objekta kako bi se uspješno zaustavio ispred pojedinog objekta ili prepreke. Edison točnije za to koristi infracrveni senzor koji šalje i prima infracrvene zrake te na osnovu toga prepoznaje blisku udaljenost od nekog objekta ili pak drugog robota. Klikom na robota otvara se dio prozora za izradu programa. Naredba za prepoznavanje objekta je prilično jednostavna kao i kod senzora za prepoznavanje linije, te je također možemo pronaći u grupi Edison te izgleda ovako. Za početak napravimo program da se robot giba ravno sve dok ne dođe do objekta te da se zatim pomoću senzora zaustavi. Ovaj program se može riješiti na dva načina. Jedan je pomoć naredbe ako onda inače, a drugi način je pomoć naredbe ponavljaj dok nije. Idemo za početak najprije pokazati prvi način rješavanja zadatka koristeći naredbu ako onda inače. Najprije postavljamo naredbu kada se pokrene. Zatim postavljamo naredbu stalno ponavljaj. Unutar naredbe stalno ponavljaj postavljamo naredbu ako onda inače, gdje kao uvjet postavljamo naredbu objekt prepoznat. Ako je objekt prepoznat, robot će se zaustaviti, stoga snagu lijevog i desnog motora postavljamo na 0. Inače, ako ova tvrdnja nije točna, odnosno objekt nije prepoznat, robot će se gibati prema naprijed snagom 50. Dakle, postavljamo snagu lijevog i desnog kotača na 50%. Testirajmo ovu simulaciju. Uočimo, dokle god objekt nije prepoznat, ovaj uvjet je lažan. Uvjet postaje istinit tek kada robot prepozna objekt ili prepreku ispred sebe. Drugi način rješavanja ovog zadatka je preko naredbe ponavljaj dok nije. Prva naredba koju postavljamo je kada se pokrene. Zatim postavljamo naredbu ponavljaj dok nije. Na predviđeno mjesto kao uvjet postavljamo naredbu objekt prepoznat. To znači da sve dok ne prepozna objekt, robot se kreće prema naprijed snagom lijevog i desnog motora 50%, što znači da unutar naredbe ponavljaj dok nije postavljamo snagu lijevog i desnog motora na 50%. Kada prepozna objekt, robot će se zaustaviti, što znači da ispod naredbe ponavljaj dok nije postavljamo snagu lijevog i desnog motora na 0%. Testirajmo sada ovu simulaciju. To bi bilo sve za današnju lekciju. Hvala na pažnji.